Medicina stalno napreduje, da nije riječ samo o običnoj uzrečici, već činjenici, potvrđuju i oni koji kontinuirano prate trendove u svojoj struci. Jedna od njih je i doktorica Miškić, koja se nedavno vratila s kongresa u Londonu kao jedina hrvatska predstavnica. Pričali o jednom markeru kardiovaskularnog rizika za osobe koje imaju osteoporozu, jer danas se vidi da nijedna bolest nije pojedinačna, nego je često udružena sa više bolesti. Poznato je, dodaje, da je svaka osoba koja ima problema sa srcem u velikom riziku od osteoporoze. Tako da sam imala priliku pričati o jednom koštanom markeru koji može biti prediktor za predskazivanje buduće bolesti srca. I ovog trena također radimo istraživanje u našoj bolnici gdje želimo vidjeti koliki su nivoji, znači, toga rizičnog markera kod osoba sa akutnim infarktom, sa srčanim popuštanjem i kod naših dijabetičara. Stalna istraživanja, edukacije, no i razmjene iskustava na događajima poput ovoga, kaže, ključna su uspješnijem pristupu i liječenju pacijenata, no i boljoj prevenciji. Iskustva su svakako važna i za osobne poglede i za načine kako da dalje gledamo i liječimo pacijente, a važna su svakako za naše pacijente. Jer ja se inače cijeli život bavim i preventivom uz normalno liječenje pacijenata i mislim da je preventiva zapravo najbolji način kako sve te bolesti što kasnije dobiti, to jest odgoditi njihovu pojavu i kako što ranije pacijente liječiti kvalitetnije. A ona počinje u ambulantama kod liječnika obiteljske medicine. Mislim da je to mjesto gdje treba raditi preventivne preglede, sigurno sa 40 godina najkasnije kod osoba koje imaju visoki rizik. A to znači da im je neko umro u obitelji od iznenadne neke srčane bolesti, da imaju visoke masnoće, da se slabo kreću, da su pretjerano teški. Ili imaju druge faktore rizika. U prevenciju se danas uključuju zdravstveni djelatnici u svim područjima rada. Patronaža je specifična, znači zahtjeva jedno veliko znanje i velike kompetencije, zato što upravo, što sam rekla, pokrivamo sve dobne skupine, nismo ciljani isključivo na jednu dob ili određene specifične bolesti, tako da se mi prilagođavamo, konstantno se educiramo. Kao i brojni liječnici specijalisti, za uspješnu prevenciju smatraju ključna je međusobna suradnja i s liječnicima obiteljske medicine. Mi upravo zbog toga imamo svake godine, ove godine će biti peti taj tradicionalni naš kardiometabolički simpozij, gdje mi u suradnji sa liječnicima obiteljske medicine pokušavamo detektirati što ranije osobe visokog rizika i našom međusobnom suradnjom donekle taj rizik smanjiti, pacijente ranije poslati k nama, upotrijebiti moderne kardiovaskularne lijekove koje štite i srce i mozak i bubreg da pacijenti budu duže dobro. Sve to podržavaju i u upravi, jer je zajednički cilj, slažu se, pružiti pacijentima što bolju i kvalitetniju zdravstvenu skrb. Ljudi koji imaju šta reći, koji imaju šta prikazati, rado će to, dakle, i ponuditi i kroz tečajeve, kroz organizaciju simpozija, kroz edukacije, kroz djelovanje, dakle, na ovom učilištu. Kao i brojna druga, i medicina je područje koje se strelovito razvija, pa je nužno ističu pratiti nove trendove i tehnologije u pristupima liječenju.